privatno skijalište. Viš, ovako je to kad je čovjek bogat, ima privatno skijalište. Baš lijepi sunčani dan i vidi se kako je tamo u Zagorju proljeće već uzeo svoj mah. Ovdje su lijepi uvjeti na skijanju. Zeleni spust je savršen, ovi ostali su malo loši. Onako izgleda kao kad ostaneš na moru do 1.9. Nema više nikoga. Na stazama, snijeg, ovo je inače debeli led, još ovdje ima jednoga skoro, nema pol metra, ali jedno 20 cm, ali već je postao blatnja sa gornje strane. I snijeg na padima nama više nije bijeli, negdje malo sivkasti boji dobio. Ali još je lijepo i evo, prazno je, a uvjeti su dobri, ovaj zeleni spust jako dobar još uvijek. Uživam i lijepo je u prirodi, lijepo je na snijegu, lijepo je na skijanju, lijepo se kretati, lijepo je imati sunce. Danas nisam uopće išao na crveni spust, osim sada jednom, za zadnji puta, sada 4, zato što sam čuo da je loš. Ali sad sam baš upravo se spustio i danas je on skroz dobar. Jučer je bio loši, jučer je bio imao velike nanose snijega, danas ima dijelova koje su zaleđene, ima nešto nanosa, malo dolje na dnu ima juhe, sve što su danas zgulili sa cijelog ovoga strmoga dijela, ali je dobar spust, jako, jako dobar, ne mogu reći da je loš, da je loša staza, svaka čast. Lijepo su to dečki i dalje održavaju skijališta. Vjerojatno niste vjerovali da čovjek može imati privatno skijalište. Ali evo ga. I sada nakon skijanja za 2 tjedna moram kompletirati opremu za surfanje i kreće surfanje i kupanje na Runi. Negdje 15.4. Ovo je zabavno. Tu ima dijelova na stazi, je skroz blato, pred fora. Kada dođeš na blato, moraš hodati koliko te vuče žica, jer se ne možeš voziti po blatu. I sad ovdje moraš hodati. Ovo je predobro. Ovo još nisam nikada vidio. Ali mislim, ovaj svaki čas dečki su napravili uz ovo proljeće u Zagrebu koje je staze po kojima još možeš skijati.
fantastična. Ovo je ovako zabavni dio. I jasno. Sve to samo ovako za šalu, ali inače skijanje je bilo super fantastično. Skretanje. Slalom. Sretno svima. Da rođena Ljubav. Hvala, Ljubavi. A sad pjevanje? Neću pjevati, nego ti se želi. Kako je mama pjevala? Ivan, gledam vam tortu, topila nas se, brzo puši. Topila se torta. Koliko vam godina? Pula si. Ja imam 18. Ivan, topi nam se. Imate ovo tu. Ajde, puhni. Zaželim. Zaželim želju. Ne smiješ reći. Ne smijem reći, ali onda, znaš, zaželim da imam uvijek mir, ljubav i ljepotu. Dobro, dobro, ajde ti puši nam se. Ivan, odnosno da... da uskoro krenem sa surfanjem. Može, sad puši, ajde. Mogu li da naću ljuponicu, onda je pospana, onda jedva gleda. Čekaj, Irina, ti ovo da... Znaš li ti kako se zoveš? Irina, znaš li ti kako se zoveš? Ne smiješ dirati ovo, tu s kemijskom napisano, da se briše jako, pa... Nema pazi da ne diraš. Prađe, glad. To su da, ne, to su... Ne, e, to ti je magnet, to je na... Aha, ooo, za iskreno čestitke, za 18. rođendan, da. Ovo je mankić, manki je to? Nije to nek čovjek. Čovjek, to je majmun. Nije to čovjek, to je majmun. Okej, da, to si ti u svom slučaju. Volimo te ljubavi puno, još 1000 rođendana, bar, tvoji miševi, Inka, Irina, Mateo. I Antonija, hvala. Hvala ti na mankiću. Te mankić ima 52, a ja imam 18. Hvala. Hvala. Ali gasi sada. Nogomet, jel da? Ovo su porneć. A, play ship. Jepa ga gdje. Ajde, dobro. Šta ćemo poklon otvoriti? A ne, malo... Ne, gledaj, ti ga motram, moram. Pa lijepo je za motram. Sviđa mi se. Kako je ona dejta, prvo je onak kao ovako lijepo otvarao. Ona je rekao, to se može iskoristiti još za poslije. Ne da je stao.
California's shores. Vodiš me u Kaliforniju. Ne, nego surf. Ne. To je na surf. Onda ja idem u Kaliforniju. Sam. A ja? U Grčku. U Grčku ideš. Ne idem. Ti viš na Grčku? To da, možem. Grčku. Možeš? Možem u Grčku. Možem, ajde, idemo. Ovo sam nekako, ovo sam neke, neke patike. Ne, nisu neke patike, nego su, nego su čak. Čak Taylor, o, lijepe su. Baš mi se sviđaju, tako sam htio baš. Već dugo ovakve, brdo ljubičaste. Brdo ljubičaste. Da, to postoje, isto je. Postoji ta boja. Da, to ti je posebna boja. Postoji boja, brdo ljubičaste. Aha. To su, o, hvala, baš mi se sviđa, jako su. Jer da ova druga iste boje ili je ta tirkizna. Da, provjerim. A je, iste boje. A možda, mogu, nosio bi ja i dvije različite. Da, tvrdo. Neko jedno ne čekao da navali na tortu, da kao prestane snimati. Ovo se zove izrezati komad torte. Fine. To si ti pekla? Mhm. Ne, u košar, pošto ne kužim.